Jen vám. Jel može? Tri. Svoje običaje, kulturu, tradiciju i plesove večeras će nam predstaviti šest kulturno-umjetničkih društava, Lijepe nam Herceg Bosne i jednog društva iz matične domovine iz Republike Hrvatske. Pozdravimo ih sve, sada će nam prodefilirati preko bine. Sa nama su grudske mažoretkinje, spoj tradicije i nečega modernog. Nije lako biti na plus 35 u ovim nošnjama, može još jedan gromoglasni pljesak. A tko će nas večeras predivno ugostiti nego Tihaljčani. Pozdravimo domaćine, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Tihaljina.
Sa nama je večeras i predivno društvo Sveti Lovre Vrsi Zadar. Dobro nam došli. Zatim oni najmlađi Tihaljčani. Zatim naši susjedi Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante Humac Ljubuški. Zatim sa nama je društvo svima jako dobro znano na području Hercegovine, Hercegovac Široki Brijeg. A zatim šećer na kraju, Vionica, Čitluk. Cijenjeni posjetitelji, ljubitelji tradicijske kulture, izvođači, dame i gospodo, dragi prijatelji, dobra vam večer i dobrodošli na tradicionalnu večer folklora Tijeljsko silo 2023. Naime, ovo je 12. po redu tradicionalna večer folklora koja je večeras ovdje u Tihaljini okupila, kao što rekoh, 6 kulturno-umjetničkih društava iz Hercegovine i Republike Hrvatske. Izvedbom tradicionalnih pjesama i plesova Hercegovačkog kraja i Slavonske ravnice doći će i večeras do izražaja veličina i bogatstvo hrvatskog narodnog blaga. Zasvirat će gusle, diple i tamburice, zaigrati trusa, taraban i kolo. Tihaljina i ove godine 12. put otvara srce, dušu i ljepotu i postaje pozornica folklornog stvaralaštva. Večeras će ovdje proteći rijeka mladosti, na sceni će se smjenjivati oni kojima pripada budućnost, koji se ne srame narodne nošnje, koji hitro zaigraju svoje kolo i to onako kako su ih učili njihovi stariji prenositelji tradicijske kulture. I večeras ćete uživati u bogatstvu različitosti kultura koje ne dijele nego zbližavaju. Želja nam je da i ovom smotrom folklora imamo od zaborava nekadašnje selo, njegove ljude i običaje. Sve to uistinu na najljepši mogući način jača nadu i vjeru svih zaljubljenika u folklor da je budućnost tradicijske kulture sigurna i da će naši mladi članovi društava znati i htjeti zapjevati i zaplesati. Hvala vam, čuvari tradicijske kulture, što njegujete kulturnu baštinu svoga mjesta i kraja i što ste dio te prebogate baštine donijeli večeras u Tihaljinu. Molim vas, jedan pljesak za sve njih. Sa nama su večeras državni tajnik za Hrvate izvan Republike Hrvatske, gospodin Zvonko Milas.
savjetnica državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, gospođa Žana Ćorić. Izaslanstvo HDZ-a Bosne i Hercegovine na čelu sa gospođom Miljanom Glamuzinom. Sa nama je večeras po prvi put u Tihaljini, to moram reći, i predsjednik vlade Županije Zapadno-Hercegovačke, gospodin Predrag Čović. U svojoj novoj ulozi i ministrica obrazovanja, znanosti, kulture i športa Županije Zapadno-Hercegovačke, gospođa Danijela Perić. Ministar zdravstva Županije Zapadno-Hercegovačke, gospodin Tomislav Pejić. Ministar branitelja Županije Zapadno-Hercegovačke, gospodin Mladen Begić. Gradonačelnik Ljubuškog, gospodin Vedran Markota. Načelnik općine Grude, gospodin Ljubo Grizelj. Predsjednica općinskog vijeća Grude, gospođa Franka Leko. Predsjednik mjesne zajednice Tihaljina, Ivan Lukenda. Sa nama je i župnik fra Ljubo Kurtović, župe Tihaljina. Ravnatelj cesta Splitsko-dalmatinske županije, gospodin Petar Škorić. One ljude koje mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti, a to su generali Ademi, Rojs i Primorac. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Tihaljina, koje djeluje 12 godina, organiziralo je ovu sada već tradicionalnu folklornu manifestaciju. Stoga pozivam dugogodišnjeg predsjednika gospodina Iliju Milasa da vam se u ime društva domaćina obrati s nekoliko prigodnih pozdravnih riječi. Izvolite. Dobro večer svima, sve vas skupa pozdravljam, a što se tiče govora, ja ne znam šta bi mogao reći posle ovako nadahnutog govora naše Franke. S tim se jedino da bi pozdravio sve prisutne naše gore list, gospodina Zvonku Milasa, Žanu koji predstavljaju Republiku Hrvatsku, predsjednika naše vlade, gospodina Čovića koji je došao u punom sastavu, vidim da je sastav full. Sad na što će izaći, ne znam da će li biti na dobro ili će biti. Nekad, gospodine predsjedniče, dobro nam došli u Tihaljinu i neka vam ovo bude u buduće i tradicija da mi ovo njegujemo tihaljsko silo. Vaši prethodni ministri su redovno bili, ja i na tome zahvaljujem. Zahvaljujem večeras i vama. Zahvaljujem i našim generalima koji su večeras ovdje s nama. Zahvaljujem našem načelniku Ljubu Grizelja koji već 12 godina prati nas sa ovom manifestacijom koja evo postaje tradicionalna 12. večer folklora u Tihaljini, Tihaljsko silo. O Tihaljskom silu bi mogao ja to malo reći više i možda bi trebao reći više jer nekad, to sam malo pre rekao ovdje nekima, ovdje ima jedno 800 metara do kilometar, tu je se na Svetog Iliju šetalo po makadamskom putu i nije mogla šibica pas na zemlju, što ono kažu stari ljudi. Međutim, to je malo postalo, kao i sve ostalo, mlađim generacijama nezanimljivo. U jednom momentu smo shvatili da moramo nešto učiniti, pa smo osnovali kulturno-umjetničko društvo i tako je to krenulo. Ja sam, mogu reći, prezadovoljan na današnje vrijeme koliko imamo i članova i kako naše društvo i djeluje. Ja po tom pitanju zahvaljujem našem koreografu Ivanu Baraću koji se stvarno trudi, koji stvarno s mladima radi. Ivane, hvala ti puno na ovome sve što radiš za kulturno-umjetničko društvo Tihaljina. Ovo malo govorim iz više razloga, zato što ovaj naš večerašnji događaj prati se širom Europe posredstvom Pro televizije
gdje ta signal preuzimaju i ostale televizije, znači program ide uživo i ovim putem bih htio pozdraviti sve naše ljude širom svijeta koji vole ovaj događaj, koji vole gangu, koji vole ples, diple, gusle, a to će sve večeras vidjeti ovdje. Ja vam zahvaljujem svima što ste došli u velikom broju i da budete veseli, da budete razdragani, da se osjećate ugodno u Tihaljni i svaki put kad odete da vam se vratite u Tihaljnu, jer Tihaljna postaje središnji događaj u našoj općini Grude. Hvala vam puno i uživajte. Zahvaljujem gospodinu Milasu i molim jednim pljeskom poželimo mu sretan imendan, jer je ipak danas i Sveti Ilija. A sada bi pozvala državnog tajnika Središnjeg državnog ureda za Hrvate izvan Republike Hrvatske, gospodina Zvonku Milasa, da nam se obrati s nekoliko riječi. Dobro večer svima. Sve vas srdačno pozdravljam u ime Središnjeg državnog ureda, u ime Vlade Republike Hrvatske. Prenosim vam pozdrave predsjednika Vlade Andreja Plenkovića. I evo, jučer sam imao priliku biti sa predsjednikom Hrvatskog narodnog sabora, gospodinom Čovićem, koji vas također pozdravlja. Drago mi je da smo se okupili u prelijepoj Tihaljini u našoj Hercegovini u ovako velikom broju. Drago mi je da je tu i predsjednik Vlade, da je tu naš Ljubo koji uredno ispred općine pomaže ovo 12. po redu Tijeljsko silo. Drago mi je da su tu svećenici, da su tu generali. Kad već govorimo o generalima, ja želim pozdraviti jednog dobrog prijatelja, dobrog čovjeka, hercegovačkog Vukovarca, zapovjednika pukovnije Bruno Bušić, kasnije prve gardijske brigade HVO-a, Luburić Antun ili Antun Luburić. Drago mi je da je večeras s nama. I to je ono što nas Hrvate odlikuje, što nas na najbolji način predstavlja. To zajedništvo, nije važno odakle smo, važno je da smo zajedno, da znamo što hoćemo. Isto tako ova 12. smotra folklora i kulture. Hvala Ili, hvala svima koji doprinose očuvanju naše tradicije, naše kulture, jer ona je doista, rekao bih, temelj našeg hrvatskog identiteta i onog nacionalnog i kulturnog, a i svakog drugog. Vjerujem da će i u budućnosti, pošto vidim da ima puno mladih, naša tradicija, naša kultura dobiti, rekao bih, i jedan drugačiji okvir koji će te mlade još više čuvati, još više ih privlačiti, jer ne samo o prošlosti kada govorimo o tradiciji, ne samo o sadašnjosti kojom je živimo, nego o budućnosti. Ona je u stvari prozor u budućnost i na taj način se trebamo prema njoj i odnositi. Zato hvala svima koji čuvaju ovu vrijednu manifestaciju koja njeguje vrijednosti po kojima se mi prepoznajemo kao pripadnici hrvatskog naroda. Još jednom sve vas pozdravljam, čestitam vam dan župe, vašeg i našeg zaštitnika Svetog Iliju, zaštitnika Bosne i Hercegovine. Neka nam da zdravlja, jer kako jedan čovjek veli, nije samo život živjeti, važno je biti zdrav. Budite mi zdravi i Boga sve čuvao. Hvala vam. I vas isto, gospodine Milas, hvala najljepša. A pokrovitelj večeri je općina Grude. Stoga dopustite da vam dobrodošlicu poželi i ujedno proglasi otvorenom večer folklora Tijeljsko silo načelnik općine Grude, gospodin Ljubo Grizelj. Hvala lijepa. Evo, prije nego izgovorimo one riječi što se uobičajeno izgovaraju na otvaranju ovakvih i sličnih manifestacija, dopustite mi da kao domaćin u onom najširem smislu ovdje, bez želje da ili preotmem domaćinstvo, ali kao općinski načelnik, dužan sam ipak i obvezan uputiti jedan veliki iskreni pozdrav svima. Svi ste pobrojani pojedinačno, kompletna vlada, praktično kompletna vlada Županije Zapadno-Hercegovačke, vodstvo grada Ljubuškoga, vodstvo naše općine Grude, mjesne zajednice, naši oci svećenici koji su nam danas podijelili više puta blagoslovi na svetoj misiji i malo prije uoči početka ovog mimohoda. Dakle, svi se uistinu osjećajte pozdravljeni u ime općine Grude, naravno i u moje osobno ime. Poseban pozdrav ću uputiti samo jednom izaslanstvu, a to je već 3-4 puta pozdravljeno ovdje, državni tajnik,
Središnjeg državnog ureda sa svojim suradnicom, Žanom. Zvonko, s nama si 365 dana u godinu, sve ove godine, u rješavanju naših problema i vaših i problema svih onih za koje si zadužen. Vlada Republike Hrvatske je ona koju ti predstavljaš, koja je tvoj okvir. Hvala tebi što si sve te dane i sve te naše probleme na neki način pomogao nositi. Danas si s nama ovdje kad smo te poteškoće i probleme nekako makli u stranu, a posvetili se ovako jednom radosnom danu, svetkovine, obilježavanju svetkovine Svetoga Ilije proroka, zaštitnika ove župe, a i ovoj folklornoj rečeli. Hvala tebi, prenesi pozdrave premijeru Andreju Plenkoviću na svemu onome što činiš, a večeras s nama ovdje uživaj. Hvala. Iliji koji je ovdje domaćin i svi kulturno-umjetničkom društvu Tihaljina, ali i svim izvođačima. Uistinu velika čestitka, nekako njih zaboravimo, a radi njih smo mi ovdje, a oni su zapravo pripremili nama ovaj program večeras i pripremaju nam ga 12 godina za redom. Ilija je nam malo 65 plus, ajde ja to smijem reći ovdje, ali čini mi se da generacija ima još šta uraditi. Hvala ti, čestitam ti imendan. Ja. Po prilici, vas, dragi posjetitelji, večeras, a već vas je sasvim dovoljno, očekujem da će u toku večera još biti puno. Nekad Ilija zna to mjeriti tisućama, to će tako i večeras. I večeras u nastavku ove večeri biti. Da bi program što prije, a znam da su naši izvođači nestrpljivi da što prije krenu sa svojim programom, da bi program što prije krenuo i da bi mi naše dlanove do kraja zagrijali, ja ovo 12. po redu Tihaljsko silo proglašavam otvorenim. Hvala vam lijepi. Hvala načelniku općine Grude, gospodinu Ljubi Grizelju. A sada spoj tradicionalnog i modernog. Zapravo je nešto nepogrešivo. Grudske mažoretkinje kao jedino društvo mažoretkinja u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj su zaštitni znak svih kulturnih i športskih događanja u općini Grude, ali i šire. I večeras će vas oduševiti koreografijom za dobra stara vremena, da je spoj tradicionalnog i modernog nepogrešiv, rekoh, pokazat će vam seniorski sastav grudskih mažoretkinja, pa pozdravimo ih jednim velikim pljeskom. Poštovani gledatelji, dobra vam večer s Tihaljskog sila. Naime, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Tihaljina organiziralo je 12. već tradicionalnu večer folklora i narodnih običaja. Večeras će na pozornicu stati 6 kulturno-umjetničkih društava kako bi se očuvala tradicijska baština. U ostatku programa čeka nas nastup ni više ni manje nego Mate Bulića i mi vas ostavljamo da uživate u programu.
Hvala najljepša našim predivnim curama koji su najljepši biser na svim mogućim događajima, bilo športskim, bilo kakvim bilom na području naše općine. A sada nam dolazi društvo Domaćin. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Tihaljina osnovano je na prvi dan proljeća 2011. godine sa ciljem očuvanja Bekijskog kraja. Broji oko 50 članova podijeljenih u više plesnih i pjevačkih skupina. Društvo iza sebe ima brojne nastupe širom Bosne i Hercegovine kao i Hrvatske. Na međunarodnim smotrama folklora kao što su Đakovački vezovi, Vinkovačke jeseni, Brodsko kolo u Makedoniji te na državnoj smotri folklora Hrvata u Bosni i Hercegovini. Samostalno organizira, sada već čuli ste, tradicionalno 12. večer folklora Tijeljsko silo. Pozdravimo naše domaćine. Thank you.
Možete vi gromoglasniji pljesak za naše domaćine. Zaslužili su. I naravno za voditelja Barača. A sada nam dolazi Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Lovre Vrsi Zadar. Tik do Hrvatskog kraljevskog grada Nina na poluotoku između Ninskog zaljeva i Ljubačke vale smjestilo se mjesto Vrsi, čiji prvi spomen datira iz 1387. godine. To je mjesto pomoraca, proporcionalno broju stanovnika, možda i najveće pomorsko mjesto u Hrvatskoj. Statistike govore kako je u jednom trenutku u Vrsima bilo čak 2000 pomorskih knjižica. Mjesto su budnim uglavnom održale žene, a naravno ko će drugi nego žene, koje su gledale u more i čekale svoje muževe i sinove i upravo će vam jednu takvu priču ispričati članovi KUD-a Sveti Lovre Vrsi. Čekala s meni sirovu pravu.
A sada će vas još više oduševiti ovo društvo kada vam kažem da je ovo rađeno po istinitoj priči i da je ovaj gospodin zapravo u svojoj stvarnoj ulozi i došao svojoj Mari bez dolara. Ali to je ljubav, ne trebaju dolari ni marke, nego kad dođeš nakon dugo godina i zagrliš svoju voljenu osobu. Molim vas još jedan pljesak za Vrsa iz Zadra. A sada nešto malo drugačije, dolazi nam sada ovdje na pozornicu guslar Vlado Mikulić. Vlado Mikulić rođen je u Kočerinu 50. godine. Odlazi u tuđinu, ali se ne odvaja od svojih gusala. Snimio je 14 CD-ova, od kojih je većina o našem iseljeništvu. Jednu od tih čućemo večeras u nastavku. Izvolite. Kuće prazne, vrata zatvorena i u njima svjetla pogašena. Škure spale, brave zakrđale, korov raste, a staze propale. Ulice su prazne bez ikoga, skoro niko po njima ne hoda. Po selima samo starci žive, ostadoše ledine i njive. I stari i momci neželjeni, i vrtovi naši zapušteni. Sad su gospe stigli zadnji sati, da potpuno nestanu Hrvati. Osta samo naša tvrda stina, dok tražimo kruha u tuđina. Dok mi tužni po svijetu lutamo, a grobovi ostaše nam amo. Sve je tužno jer mladost odlazi, perspektivu ovdje ne nalazi.
pa nam neće nikad oprostiti, što će morat zemlju napustiti. Srce moje neće izdržati, a ni tuga u njemu prestati. I sve ćemo izgubiti svoje, dok nam drugi ovdje pravdu kroje. Dok nam drugi zemlju uređuju i nevolji našoj naslađuju. Stara majka samo suze briše, nikom sinko ne viruje više. Mnogi su nas do sad prevarili, na Božiju milost ostavili. E da mi je samo dočekati, da se svako svome domu vrati. Da se kofer više ne pakira, da se živi naša sveta vira. Milost Božja pomoći će nama, pa ću sreću podijeliti s vama. Hvala. Zahvaljujemo najljepša našem guslaru, a sada oni najmlađi. Kako smo već rekli, Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Tihaljina ima plesačku dječju skupinu u dobi od 6 do 10 godina. Ova najmlađa skupina broji 12 članova. Oni plešu tek nekoliko mjeseci, te su čvrsti temelji za očuvanje izvornog tradicijskog plesa i pjesme našega kraja. Zbog kratkog perioda koji plešu, nemojte im zamjeriti ako malo pogriješe. Mladi su, imaju dosta prostora za naučiti i napretka. Večeras izvode kola i dječje igre. Stoga ih pozdravimo jednim pljeskom. Kolo, kolo, pere, što
Jedino društvo iz Hrvatske na pozornici večeras bilo je Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Lovre Vrsi kod Zadra. S nama je njihova voditeljica, gospođa Vesna Matešić. Evo, prvi put ste u Tihaljini, kakvi su dojmovi? Pa evo, ja bih se najprije htjela zaista od srca zahvaliti našim donaćinima koji su nas tako lijepo, srdačno primili. A htjela bih se zahvaliti i svim našim Hrvatima koji žive u ovom kraju. Prvo zato što ste vi uvijek bili naša savjest, uvijek ste na neki način ispirali naše grijehe. A osim toga, kad je Hrvatskoj bilo najteže, uvijek ste prvi došli pomoći. I to, ma što god vam govorio ko o tome, morate znati da kod nas koji smo svjesni i budni, vi, Hercegovci, naša braća, vi ste nama uvijek prvi u srcu. Znači, hvala vam na pozivu i hvala vam na dočeku i hvala vam na svemu što radite za Hrvatsku. Tihaljina je jedno predivno mjesto, osobito nas je domio spomenik poginulim braniteljima iz drugog i našeg domovinskog rata, srdačni ljudi, jer ono kako se kod nas kaže, mjestom čine ljudi, a ne građevine ili kuće. Predivno. Na koji način ovakvi događaji utječu na očuvanje tradicijske kulture? Pa evo, mi smo u Zadarskoj županiji malo specifični zato što smo mi do Domovinskog rata zapravo živjeli bez folklora jer su nama komunisti utirali svaki način na koji se pokazivalo nešto hrvatsko, nešto smo to radili onako potajice i onda je nakon Domovinskog rata došlo do jedne zapravo invazije, tako da sada u našoj županiji ima 44 kulturno-umjetnička društva koja djeluju i tek sada smo mi zapravo pokazali to naše hrvatsko blago. Inače, Vrsi su jedno zanimljivo mjesto, osim što su prelijepi i pretvaraju se iz mjesta u mali gradić, zato što su na moru. Evo, recimo, za sve vas podatak da imaju dužu obalu nego Republika Slovenija, recimo 35 km obale, čistog mora. Došlo je puno ljudi iz cijele Hrvatske tamo živjeti, pa i iz Bosne i iz Hercegovine. I onda je došlo do nekakvog miješanja ljudi, a kud je taj koji zaustavlja i u svoju škrinju, što su spremale naše stare bake, to vadi i želimo očuvati i želimo da taj identitet koji je taj zapravo pravi vrški ostane. Osim toga, Vrsi su i najmlađa općina u našoj županiji, tako da to je još uvijek sve u nekakvim povojima, ali evo, držimo se, iako smo po godinama stari, mi smo u srcu mladi i nećemo nikad dati da se taj naš identitet razbije. Hvala, dakle, Vrsi čuvaju tradicijsku baštinu, a koje su odlike njihove narodne nošnje, reći će nam članica društva. Naša narodna nošnja je uzeta s početka 20. stoljeća i ovo je svečana narodna nošnja. Znači, imali smo radnu i svečanu. Sastoji se, ako ćemo dozgo, od dva cola, to je pokrivala za glavu. Imamo vuštan koji ima oplečak i donji dio suknju. Košulju. Ispod vuštana imamo podsuknju. Preko vuštana imamo travesu. Na dole imamo kalcete i dole na kraju, to jest na nogama, su nam cavete. Naravno, uvijek je bilo i bogatiji i siromašniji ljudi, ali su uvijek nastojala biti nekako uniformirani. Znači, oni bogatiji koji su plovili morem, kao što smo vam priču ispričali, su imali malo bolju uniformu. A oni siromašni, kao i uvijek, kao i danas, malo siromašniju. I to je sve ta naša uniforma. Hvala vam. No. Dakle, ovo je bila svečana nošnja iz Vrsi kod Zadra, a mi ćemo prijeći na ostala društva i čuti se kasnije s njima. Sve vesela srce ne ve.
Te mate. Hvala najljepša, drage moje dame. A gdje su nam muškarci i gangaši? Izvolite, samo naprijed. Nije žurba. Jusić, Bečalovi, Zukić, Bralić, Strukić, Bakula. Škuljić. Slobodno. Ovdje. Oh!
Hvala najljepša gangašima. Je li ima još gangaša? A Strukiću, ne možete biti na dva mjesta, Ilindan, Posušje, mislim, Tihaljina, ali ste dobro došli. Znači, izvolite. Isplatilo ih se čekati, jel da? Hvala vam najljepša. Kad sam spomenula Ilino brdo i Ilindan, evo moram reći da mi je danas u hitu dana Lito je na Ilindanu od gospodina Bulića i Zoke Begića, pjesma koja je postala hitom dana. Pa stigao nam je i naš kralj dijaspore, jedan jedini Mate Bulić. Naravno, dragi ljudi, svima vama hvala najljepše što ste se odazvali i ovom 12. po redu Tijeskom silu. Wow, zaista vas ima. Sutra će biti informacija Ilija 6000 ljudi. Malo ćemo koju tisuću nadodati i skoro 10. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante Humac nam stiže na pozornicu. Osnovano je 1932. godine s ciljem očuvanja tradicijskih nošnji, pjesama i plesova zapadnohercegovačkog kraja, osobito s područja grada Ljubuškog. Teška vremena ovoga kraja, svima dobro poznata, pokušala su zbaciti običaje Hrvata zapadne Hercegovine, te tako i naše društvo Sveti Ante. Sveti Ante ne da svoj Humac tako lako, ne da ljudi koji čuvaju svoje, ne da se zaboravi onaj zvonki jek gange, svirku dipala i dječje bose, noge koje vješto uče ono što su im njihovi preci ostavili u nasljeđe. Društvo djeluje u više sekcija i broji oko 70 članova. Među brojnim nastupima izdvojili bi one u Njemačkoj, Makedoniji, Švicarskoj, Republici Hrvatskoj, gdje su više puta nastupali na Vinkovačkim jesenima, Đakovačkim vezovima te brojnim drugim smotrama u lijepoj našoj. Na ovoj smotri predstavljaju se plesovima i pjesmama zapadne Hercegovine. Dobro nam došli. Ajoj, joj, sve
Ovdje ima i meni poznatih faca, jedan dio Dream Team Baba. Jesu vam poznate? Jesu? Hvala vam najljepša, dragi naši ljubušaci. A sada dolazi nam guslar Jerko Bakula. Rođen je u Batinu, strastveni je ljubitelj gusala. Do sada je izradio preko 700 komada koje su otišle po svim kontinentima svijeta. Ma kakav bi to bio izrađivač gusala kad ne bi znao zagusliti. Večeras ćemo čuti Hvaljen Isus svi Hrvati moji. Hvaljen Isus svi Hrvati moji, nemojte mi zamjeriti koji, što se nismo čuli duže vrime, ja se moram opravdati time. Od Mirhena 93. Vjetar drugi lađu nam pokreće. Draga braćo, vremena su nova, što će reći moja pjesma ova. Pa je zato dobro poslušajte i oduška vašem srcu dajte, da čujete kako stvari stoje. Poslušajte djeca i strune moje. Zaigraj mi sagudalom ruko, sad ja i kad rumena ja buko, nek se dična melodija stvara, što sva srca Hrvatska otvara. I da znate moji vuci gorski, ja akcenat nemam crnogorski, pa ko zna de reće da valjade, i da ljepše ništa ne imade. Koz gusala melodija ova, tradicija naši pradjedova, i na meni nije nova moda, nego nošnja hrvatskog naroda. Ja ne spadam u one igrače što vojničko van crte oblače, pa me zato slušajte ko brata, mir i dobro nek vam je na vrata. Za početak to je moja želja, još vremena nema za veselja. Još ne znamo kamo pripadamo, moguće i tamo i jamo. Herceg Bosna to država nije, već regija poput Slavonije.
samo jedna ima, sve to ime poznato nam svima. Domovina zove nam se prava, neovisna Hrvatska država. Hvala. Hvala najljepša Gusleru Bakuli, a sada najmlađi gangaši. Strukića sinovi Tihomir i Gabrijel i njihov rođak Ivano Petrović Ižić. Oni će nam otpjevati tri gange. Molim vas za najmlađe jedan pljesak. Bravo najmlađim gangašima, a sada nam dolazi pjevačka skupina Sveti Lovre Vrsi. Dolazi nam, još jedan put da ponovim, iz Lijepe naše za vas koji ste se tek priključili ovdje u Tihaljinu. Predstavit će nam se pjesmama i napjevima iz okolice Kraljevskog grada. Nina, molim vas, pozdravimo ih.